E da, evo vidjeli smo kampanju, spot zapravo za kampanju u Hrvatskoj pred popis stanovništva Ne budi samo Srbin, budi e-Srbin. Kada smo čuli naziv kampanje, taj naziv je izazvao veliku polemiku u narodu. Šta to znači? Da li je to uvredljivo? Da li je to nešto što degradira Srbe u Hrvatskoj? Ali onda smo i pozvali u goste gospodu Savu Štrbca ispred dokumentacionog centra Veritas. Dobro jutro, dobrodošli. I profesora doktora Miloja Pršića, istoričara. Profesore, dobro jutro, dobrodošli. Autor ovog spota je, ukoliko su naši gledalci upoznati sa skorašnjom istom kampanjom hejtera, tako, kako se tačno zvala kampanja? Misliš ovo hejt Sloveni još te živi. Još te živi. I kakav je vaš utisak? I film onaj još što je poznati posljednji Srbin u Hrvatskoj. Tako je. Sada kada pogledamo ovaj spot, deluje itekako i šaljivo, i komično, i apsurdno, i satirično, i strašno, i nekako olakšavajući, i sve to u isto vreme. Jeste, jeste. I ovo je... Malo da relaksira. Da, ovo je po meni vrhunsko umjetničko djelo čovjeka koji već imate spotove kratke, jasne, ubitačne, rekao bih. One pogađaju u srž problema. Dakle, ovaj čovjek što glumi ovog plašljivog, strašljivog Srbina, u takvoj situaciji žive Srbi sve ove godine. Oni se boje izjasniti šta su, da su Srbi, da su pravoslavci. Zašto se boje? Zato stalno ističem da je hrvatsko društvo veoma tolerantno prema drugima i drugačijima. Jedino je vrlo mala tolerancija ili skoro na nuli kad si prema Srbima i pravoslavcima. I to upravo pokazuje. To pogađa srž toga. A onda je poruka. Hej, koliko se god vi plašili i skrivali, sve se zna. Tu radi Ozna, a Ozna sve dozna. Ili će oni zaključiti po ovom prezimenu da je Srbin ili po nečem drugom, jer sve ove mjere koje je on poduzeo, da upiše u tišini svog stana, ono Srbin, kako ne bi, sad se možemo o tom malo pričati online, prvi put se mogu popisivati online, pa onda ne moraju popisivačima govoriti ko su i šta su da se ne bi izlagali neprijatnostima. Opet svi sve znaju, komšije su tu da doznaju. Ali evo, vi ste, gospodine Pršić, rekli da malo da relaksira, jer mi vidimo komšija koji je Hrvat, vrlo ljubazno, uljudno komunicira sa svojim komšijom Srbinom. Dakle, nije baš možda sve onoliko strašno koliko se i pravi fama, i najčešće su to pojedinci koji dan danas prave i drastične reakcije, i nemile scene, i to su organizacije što političke, što neke nevladine ili kako god. I često ta manjina uspe da nam prikaže kao celu sliku, a da zapravo uopšte to nije tako. Je li to i ovaj spot pokazao? Ne bi išao u tom pravcu, ne bi tako baš relativizovao stvari, ne bi ih prikazivao ni slučajno lepim stvarima. Da se podsjetimo, živjeti u Hrvatskoj ne sada, nego unazad 40-50 godina nije nikako prijatno bilo za Srbe. Ja sam proveo dosta vremena u Hrvatskoj i znam, ali ja sam dodušao u jednom ekstremnom vremenu, to je od 68. tamo do 73. četvrte, kad je vreme maspoka bilo. To je vreme zbilja bilo vrlo, vrlo, vrlo ružno. I to ne može nikako da služi na čast Hrvatima. Ni danas se Srbi ne osjećaju dobro. Pogledajte, ruralne oblasti su apsolutno skrajnute sa tokova života u Hrvatskoj. Vi nemate struju, nemate vodu, imate probleme za zapošljavanje, nemaju put, ne mogu da poprave kuće, ne mogu da dođu do posla. Ljudi prodaju u bescenje kuće, dakle u bescenje. Na to mislim, kad govorimo o tome, to znači Obrovac, to znači gore Slunj, ti delovi koji su baš bili naseljeni Srbima. Dakle, ne treba relativizovati, naprotiv, treba govoriti istinu i govoriti prave stvari, jer Hrvatska ima jedan, dakle, gotovo vek i po program da reši srpsko nacionalno pitanje, da prevođenjem Srba u katoličku veru ili pogledajte vi spot, niste obratili pažnju na onaj spot o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. To je upozoravajuće. Plakat, da. Ne, da, bome, plakat. One bilborde su pokazali. I to paste u Rijeci. U Rijeci gde je bilo do 1991. godine jako tolerantan grad. Sjećate se, one gradonačelnice, mislim da se zvala Andrić, gospođa koja je insistirala na tom dobrom odnosu na toleranciji. A sada ovo vreme kad istaknu bilbord sa Hrvatskom pravoslavnom crkvom, to podsjeća na 1942. godinu, gde je osnovana Hrvatska pravoslavna crkva, gde niko nije mogao, ili Srbe pravoslavce nisu nazivali pravoslavcima, nego grko-istočnjacima. Onda nemojte da zaboravite broj porušenih crkava od 1941. do 1945. Broj devastiranih crkava, broj ubijenih sveštenika, od toga 5 vladika. Dakle, ni ovo vreme nije zgodno za Srbe i mislim da jedan dugoročan plan Hrvata je da u potpunosti očiste Srbe iz Hrvatske. Ako mi dozvoljavate, ja sam prikupio dosta podataka o demografskoj strukturi Hrvatske, analiziram to često, koristio sam i ranije. Dakle, vi imate, ovo neće da bude suvišno da gledalci znaju, polovinom 19. veka vi imate 2.600.000, preko 600.000 Srba. Imate 830 tek hiljada Hrvata. Dan 1941. godine 1.800.000 Srba ili 30,78%. Hrvata ima 50,73. Dakle, za onih 0,73 su mogli da definišu Hrvatsku kao nezavisnu državu Hrvatsku. I istako bi, često istoričari, mi to govorimo, neko koriste ono TZV na NDH. Hrvatska nezavisna država od 1941. do 1945. godine bila je u pravom smislu te reči država i sve njene odluke o arijevskoj klasi, rasi, o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, o zabrani Ćirilice, o pismu, ko može da bude u službi, sve je to nastavljen kontinuitet i dan danas. Ne zaboravite, 90. godina Hrvatska je uništila 3 miliona knjiga na Ćirilici. Ali ja moram sad da vas pitam, evo ovaj spot koji smo pogledali... Mogu da prokomentarišem to? Hajte, da, zato što mi onda nije jasan. Prvo, tačno je da postoji jedno opšte osjećanje da ljudi žive u jednom strahu, u jednoj panici, da li sme da se izjasni i tako dalje. Ovo je jedan spot koji bi trebao da relaksira Srbe, da se opusti i daje mogućnost da se malo relaksira. To je ta e-varijanta, odnosno elektronskom varijantom da se izjasni da je Srbin. Bez obzira što će nakon ovog popisa elektronskom poštom doći i konkretni popisivači na licu mesta, u objekat, u stan, u zgradu, u kuću i tako dalje, gde će onda morati da provere sve te podatke, da popišu stanove, da popišu kuće. A to je dupli posao. Molim? To je dupli posao. Dupli posao. Ovaj popis prvi traje od 13. do 26. 27. negde pominju i prenosi se u oktobar mesec. To je onaj drugi deo popisa koji ide. I još da dodam. Dakle, to izjašnjavanje bez neposrednog kontakta daje mogućnost da budu komotni i slobodni, jer nemate potrebe da se krije, kao što kaže dragi kolega, sve se dozna. Dakle, nemojte da se krijete, otkucite to. Komotniji ste malo. Ali hajde ovako, ispravite me ako grešim. Sada ću reći sobstveni doživljaj ovog spota. Spot se završava tako što komšija Hrvat kaže, komšija molim vas samo malo stišajte muziku, najpristojnije, najprirodnije, zna da je Srbin bez ikakvog konflikta. Da li ovaj spot govori da Srbi imaju nepotrebnu paranoju i strah i da je to usađeno, da Srbi prave problem misleći da Hrvati sa njima imaju problem? Dakle, imamo ovako, nije baš tako. A da problema nema? Da, problema ima mnogo. Jutro sam bio u jednoj televiziji sa autorom pa smo pričali o tome. Šta mu je bila ideja? Mnogo, pa upravo to, da pokaže u kakvim okolnostima žive Srbi. Dakle, nije ovdje, rekao sam već, nema problem sa Srbinom. Nije rečeno da nema. Ovdje samo pokazuje, badava što se skrivaš, komšija zna da si ti Srbin. Komšija zna da si ti Srbin. I imaćeš, ostaće ti svi oni problemi ili se skrivao ili ne skrivao. Dakle, to je poziv za sve one koji se skrivaju misleći da neko ne zna, da se izjasne na popisu da bi se znao tačan broj Srba u Hrvatskoj. Tako je. Zašto? Ja sam, imam dosta godina, pa sam ko znao koliko popisa. Ono, svake 10. godine su popisi bili. Šta je to? Ko je doživljavao popise kao nešto, nekakav svečani događaj ili neki važan događaj? Dođete, još smo se zezali tamo sa popisivačima, pričali smo svašta i ko smo i šta smo. Međutim, sada su se promijenila situacija. Od toga koliko će biti Srba, koliko će ih se izjasniti na ovome popisu, zavise sva kolektivna prava Srba u Hrvatskoj u narednih 10 godina. Do narednog popisa. Do narednog popisa. A koja su to kolektivna prava? Imate ih i na nivou same države. Recimo, ako ih je nacionalne manjine više od 1,5% u ukupnoj populaciji, oni imaju pravo na zastupnika u Saboru. Srbi danas, pošto ih je na zadnjem popisu bilo 4,36, oni imaju maksimalna 3 zastupnika u Saboru svih ovih 10 godina. Je li tako? Zatim, na nižim nivoima, također, ako ih je od 5 do 15%, oni imaju pravo da na svoje predstavnike u onim isto predstavničkim tijelima, ako ih je više od 15 u gradovima i opštinama, odnosno 5 na nivou županija, oni imaju pravo da učestvuju i u izvršnoj vlasti. Ako ih je u nekim gradovima ili opštinama preko 1/3, oni imaju pravo na svoje pismo i na svoj, kako se to kaže, jezik. Sva ta prava i nacionalna neka vijeća i sve skupa, to je usklađeno sa Evropskom unijom, sve je to regulisano Ustavnim zakonom o pravima nacionalnih manjina. Znači, postoji opravdan strah da će Srbi, s obzirom šta se sve događalo ovih 10 godina... Misleći da će sakriti... Pazite, skrivali su ranije. Dobro. Na popisu, ranijim popisima su se skrivali. Nisu se izjašnjavali nikako po nacionalnosti ili su se izjašnjavali kao Hrvati. Ja pratim, taj postupak pohrvaćenja Srba i pokatoličenja traje od početka 90-ih. Mijenjaju se imena, mijenjaju se prezimena. Ovaj nije promijenio prezime, bar u ovome spotu, pa onda samo po prezimenu ćeš zaključiti ko je i šta je. Šta ćeš se skrivati kad već svi znaju šta? Reci ono šta si, pa šta ti bude, bude. Biće ti onako, je li skrivao se ili ne skrivao se. Dakle, sve šta se dešavalo, procjena je bila da će sada ovaj popis pokazati da će Srba biti negdje na granici od 3% ili manje i da će na taj način biti dostignuta ona željena projekcija Tuđmana s početka 90-ih godina da će za sva vremena biti riješeno srpsko pitanje u Hrvatskoj kao remetilačkog faktora ako i bude manje od 3%. E sad, ima jedna povoljna okolnost, pa Srbi možda neće pasti ispod 3,5% ni ovoga popisa, zahvaljujući migracijama stanovništva iz Hrvatske, bez obzira na nacionalnost, u Evropsku uniju. Imate podatak hrvatski da je negdje od 2015. godine preko 400.000 radno i plodno sposobnih ljudi, odnosno odlaze cijele porodice po Evropi. I oni neće učestvovati u ovome popisu. Zato što više nisu državljani Hrvatske. Ne žive, treba biti prebivalište tamo. Nije ovdje problem državljanstvo, nego prebivalište. To su pravila Evropske unije, da ne bi bili po 2 puta popisivani u 2 države, pa se i Hrvati prilagodili su sve to. Dakle, pošto odlaze i Srbi, ali pošto je Srba vrlo malo u toj masi od 400 ljudi, koliko ih je sad otišlo iz Hrvatske, Srbi možda predstavljaju jedan manji procenat, pa će, zahvaljujući tome, ako ih bude oko 3.800.000 na ovom popisu, pola miliona manje nego na prethodnom, Možda će Srbija onda zadržati ovaj procenat iznad 3%. Hajde, gospodine Pršić, da i vi zaključite. Pa evo, prvo ovaj spot bi trebao da daje jednu poruku, dakle priliku da se svi Srbi bez straha izjasne da su Srbi. Razlog. Ovaj spot može da mu kaže na to da je moguće zaustaviti manipulaciju brojkama. Navodim primjer Vukovara, gdje je bilo 34, dakle 36%, gdje su imali pravo čak i na one dvojezične natpise, pa znamo to kako je prošlo, pa znamo za one sukobe omladinaca tamo u Vukovaru, pa ozbiljnih problema, nikada nisu, čak imaju odvojene razrede, ne mogu da ostvare mešovite razrede i tako dalje. To je broj 1. Broj 2, gradonačelnik, to bi trebalo pomenuti, Vukovara je ukazao da nema u Vukovaru 28.000, kako je govorio, nego 22.000 tek. Vidite, po tom osnovu nema Srba više od 18% i gube onu mogućnost ako ih je manje od 1/3 na broj zastupnika u tome. Ova varijanta bi dala mogućnost komotnog i komotnijeg, slobodnijeg izjašnjavanja. Međutim, to ne znači da neće da bude manipulacija, to ne znači da neće da bude i oko toga varijante. I još jedan podatak koji smo možda malo trebali da pomenemo. Hrvatska je donela zakonsku obavezu da se svi moraju popisati na... Bez izuzetka. Bez izuzetka. Samo da ne bi, evo rečenica, da ne bi ostalo, pošto smo to spomenuli, nešto nejasno. Ovaj e-popis traje od 13. do 26. septembra. Dobro. I svako ko se popiše dobije svoj kod, šifru. Kad dođe popisivač, a navratit će kod njega u kuću, on samo pokaže šifru i ne... Tako je, onda to nije dupli posao. Naravno da nije, to sam htio da razjasnim. I to ste dobro rekli, jer je ideja bila s tim da kažu da tu ima jako puno pitanja od toga gde kome stoji klima, koliko ima frižidera. Jer ovo nisu samo popisi stanovništva, ovo su popisi domaćinstava i stanova. Pa će biti to koliko ima konja, koliko ima ovaca, ko šiju, ko živi, i tako dalje. To je, dakle, onda nije dupli posao. Vidimo se nakon toga i vidjet ćemo kako je sve prošlo i koliko će upravo na ovaj način se ljudi ohrabriti da kažu ko su i šta su i shodno tome i žive. Hvala vam najveće. Nadajmo se da neće da bude ispod 3%. Nadajmo se. Hvala.